Do kraja ove lekcije čitat ćete nova korejska slova. Nema pamćenja. Idemo. Zapamtite tajnu hangula, svako slovo ima oblik vaših usana kada ga izgovarate. Evo slova. 치읓, Zvuči kao sjeć, to je aspirirani, s jakim povjetarcem. Sada dodajte samo glasnik i slušajte. 차, 초, Evo slova. 키읔, Zvuči kao k, to je aspirirani, s jakim povjetarcem. Sada dodajte samo glasnik i slušajte. 가, 코, Evo slova. 티읕, Zvuči kao te, to je aspirirani, s jakim povjetarcem. Sada dodajte samo glasnik i slušajte. 타, 토, Evo slova. 피읕, Zvuči kao P, to je aspirirani, s jakim povjetarcem. Sada dodajte samo glasnik i slušajte. 파, 포, Evo slova. 히읗, Zvuči kao H, to je blagi H iz grla. Sada dodajte samo glasnik i slušajte. 하, 호, Spojite su glasnik i samoglasnik i dobit ćete slag. Kao građevni blokovi. 차, 초, 카, Vaš red pročitajte ovo naglas. Pauzirajte ako trebate. 차, 초, 카. Fantastično! Upravo ste naučili 5 suglasnika. Već možete čitati više korejskog nego jučer. Sada to zadržite. Idite na korean.viasaum.com. Besplatna praksa, bez prijave. Link je ispod.